radio kako je presjeko preko ovoga novog malinjaka, znači otkinu ovako. Onda pozvat Bogdana da dođe, a evo i kod Zeta ovdje isto preko puta. To je jednostavno kao da je naišla mehanička mašina koja je to se očinila. Ja sam Nikola, znači da čit. I svega ostalo. Ali kažu da u Bosni ne brane i da to iz Bosne dođe. Ovo daj pomoć, ovo daj. Više para ovdje. Ljudi, daj! Ti si predsjednik opštine, čovječ. Nema veze što se ja lično znam sa Peroševićem. Nikakve veze nema. Lepo, i ovako mi sklonio ruke, rekao, kamo ćeš pomoći? Što si? Ja, god, da odi s njim. Ajde, goramo. Brali smo mi ovu malinu, išli vrijeme. 7 dana je berem. Ovo sve gdje ne bi brali. A misli da iskoristi.